Tijekom 1991. u Domovinski rat uključili su se i strani dragovoljci. Njih 456 došlo je iz 35 zemalja svijeta. Među njima su bili Nizozemci, Ray i Andreas. Došao sam tu sa 21 godina starost i nisam bio zadovoljan sa nastup moje država Nizozemska, ovako pasivno i pometanje embargo na jednu zemlju koja nije ima ništa. Svi su vikali da to nije normalno što se ovdje dogodi, ali nikog ništa nije učinio. Ja nisam mogao sjesti na svoj trosjet doma i to gledati. Imao sam vojno znanje iz nizozemskih vojska i došao sam obraniti demokracija i sloboda hrvatskog naroda, ma bilo gdje na svijetu. U početku sam dolazio kao humanitarac jer pročitao sam poziv u novinama, ali poslije 2 tjedna sam se predomislio jer sam u to vrijeme bio profesionalni vojnik. Kada danas prolazim ovim krajevima, vidim djecu koja idu u školu i obitelji i mislim da je vrijedilo. Rodney je bio profesionalni britanski vojnik. 1991. je želio biti dio obrane Vukovara. U listopadu 1991. došli smo u Zagreb na Tuškanac gdje smo bili nekoliko dana. Tada su nas 15 stranaca stavili u minibus pokušavajući nas prevesti u Vukovar. Kada smo došli ovamo, vozili smo se noću oko 3 sata okolnim putevima oko Vukovara, pokušavajući ući, naći ulaz. Nismo uspjeli ući u grad koji je bio potpuno opkoljen. Mjesto je bilo potpuno opkoljeno pa su nas vratili u Nuštar. Jack je do 1991. kao metalac radio na Korzici, danas radi u turizmu. Kada se sjeća ratnih dana u Hrvatskoj, kaže, osjeća silan ponos. Kada sam vidio da zbog barbarske politike svijet ne čini ništa i rekao sam si možda ja mogu pomoći. I ostajem ovdje u ZNG-u u Sisku isprva i završavam u 113. Šibenskoj brigadi. Sudjelujem u akciji na platovu Miljavci i poslije se vraćam u Francusku. Radovao sam se 1995. zbog akcije Oluja i vrlo sam ponosan na hrvatsku borbu za slobodu. Samo saznanje da su se u Domovinski rat uključili branitelji stranci koji su u svojim sigurnim zemljama ostavili posao i obitelji kako bi pomogli borbi za hrvatsku demokraciju, braniteljima na prvoj crti davalo je dodatnu snagu i vjeru da je svijet ipak prepoznao tko je žrtva, a tko agresor. Što reći nego da ti to da vjeru i uvjerenje da ono što si radio, da si radio s pravom i da ljudi koji su došli da su ljudi koji jednostavno traže pravdu, odnosno mjesto pod suncem za sve ljude koji žele svoj dom, koji hoće braniti svoj dom, svoju obitelj, svoju djecu. I ja ovog trenutka mogu samo reći ovdje u Vukovaru, neizmjerno im hvala. U borbi za hrvatsku slobodu poginulo je 64 branitelja stranaca, ranjeno ih je 84. Njihova žrtva bila je dio pobjede za neovisnost i slobodu Hrvatske na koju su ovi hrvatski branitelji iz različitih zemalja svijeta toliko ponosni.